čudo u našim očima. Gospod je moja snaga i pjesma. On je postao mojim spasiteljem. Poštovani, pozdravljam vas u ime zbora Chorus Angelicus, zbora Via Župe Svetog Vida i Varaždinskog komornog orkestra. Posebno nas raduje da je ovdje sa nama večeras biskup u miru, monsignor Josip Mrzljak. Gotovo sve činjenice vezane uz nas prethodno nabrojane već su vam dobro znane, obzirom da nas pratite kao vjerna publika. Stoga ću reći hvala dragom Bogu da smo večeras ovdje i da se ponovno družimo. Hvala braći Hranjevcima i gvardijanu Draganu Grizelju koji su nam otvorili vrata ove prekrasne crkve u kojoj ćemo ove večeri muzicirati i vjerujem uživati. Molim gvardijana Grizelja da nam se obrati sa par riječi. Hvaljen Isus i Marija, srdačno pozdravljam sve vas, predraga braće i sestre, osobito dragi uzvanike, roditelje, braće i sestre naših izvođača, sve vas koji ste došli ih podržati i zajedno moliti. Neka ovo večer bude večer molitve, večer zahvaljivanja, kako i same pjesme kažu, štovanja i hvale. Pa tko pjeva dvostruko moli. Evo, draga braće i sestre, zasigurno da smo u ozračju nekakvoj blagdana sviju svetih i dušnoga dana i zasigurno da ovo večer može itekako biti večer molitve, večer zahvaljivanja, večer blagoslova. Pa neka svatko od nas izvuče kao malu duhovnu obnovu sve ono što ćemo večeras čuti i zaista slaviti Boga. Glazbom, ali i glasom. A mi tihovanjem i uronimo svi u ovo večer molitve i pjesme, neka svatko od nas osjeti da Gospodin govori baš nama preko ovih stihova. Hvala od srca, dobrodošli i neka nas prati blagoslov Božji. Za koji trenutak crkvom će se razljegati zvukovi pjesama štovanja i hvalu, autorskih skladbi maestra Anđelka Igreca, našeg zborovođe i dirigenta. Skladbe su to inspirirane biblijskim starozavjetnim tekstovima i psalmima, nastajale u duljem periodu kao glazba za liturgiju. Objedinjene su u zbirci pjesama te tiskane i izdane na našem CD-u. Pjesme štovanja i hvale po prvi puta izvedene su u Varaždinskoj katedrali 2014. godine povodom 15. obljetnice zbora Chorus Angelicus, a zatim su unutar liturgije, ali i u koncertnoj verziji, izvođenje diljem Hrvatske sve od Štrigove pa do Mljeta. Dio skladbi također je i izvođen na koncertima humanitarnog karaktera Marijini obroci, a poseban pečat u sklopu njih ostavlja tako rado izvođena skladba Upravi korake moje, koja je postala svojevrsna himna te inicijative unutar Varaždinske biskupije. Večeras ćemo dati sve od sebe da uz muziciranje doživite vapaj, nadanje, strepnju, tugu i radost, strah i vjeru, patnju i ljubav, blagoslov i milosrđe. Emocije koje prožimaju i koje se isprepliču u kolopletu predivnih skladbi maestra Igreca. Uživajte!
Yeah.